Nakon samo 5 mjeseci, atletski klub Zaprešić ponovno se odlučio na pripremu City Cross Runa. Ovaj put proljetni kros, ekipni, i odlučili smo ovu avanturu. Vrijeme nas je zapravo iznenadilo, a i veliki broj posjetitelja. Ove godine imamo gotovo 366 djece prijavljeno na razne discipline, za razliku od prošle jeseni gdje je bilo 235. Iz atletskog kluba Sisak došlo je 35 predstavnika. Sama organizacija je zaista na vrhunskoj razini, no međutim to niti nije iznenađenje s obzirom da znamo da iza ovoga svega stoji Ana Matijević i cijeli njezin klub, a u konačnici i cijela HALS liga je zapravo jedna liga koja traje već godinama i koja već ima respektabilnu razinu u organizacijskom smislu, tako da zapravo jedna prekrasna atmosfera, jako puno djece. Rezultat, mislim, to je sad zapravo sve relativno za sada, evo kad me već pitate za rezultat, konkretno za moj klub, mi za sada već imamo 4 ekipna pehara i mislim da bi mogli, čak kad se to sve zbroji i oduzme, biti u samom vrhu ekipnog. Ali vjerujem, zapravo to je najmanje važno. Važno je, kao što vidite sami, da su djeca zapravo presretna, sretna, uživaju, nitko se nije povrijedio, jer je skroz specifična staza i evo, u konačnici dovoljan razlog da svi zajedno budemo sretni. Organizacija je odlična i raste u velikoj mjeri. Pritom sudjeluje puno volontera, ali u pripremi pridonosi i mnogo djece.